Dobro jutro, dobar dan, pjevam riječi svaki dan. Sunce sja, nebo plavo, cvijet u travi, miriši blago. Kuća mala, dvorište, smijeh i igra, igralište. Riječi teku jasno sve, slušaj kako govore. Lijepo, točno, uvijek sad, hrvatske riječi, moj svijet, moj grad. Govorim mi glasno ja, hrvatski jezik, tra-la-la. Dijete trči, pas ga prati, lopta skače, vrijeme leti. Majka zove, otak zna, ručak čeka, juha, salata. Slušaj, reci, ponovi, svaka riječ se obnovi. Riječi jasne, riječi prave, hrvatski mi daje snage. Svaki dan ih učim ja, hrvatski jezik, tra-la-la. Vlak putuje, cesta vodi, grad se budi, selo živi. Trg i škola, park i most, svaka riječ je mala kost. Polako i sigurno, govori se prirodno. Lijepo, mirno, ponosan, hrvatski govorim svaki dan. Slušam, pričam,